slijedi svoje planove, svoje ideje, svoje snove, a ne nečije tuđe. Bok, halo, hola, čao. Dobrodošli na intervju PKG Europska gimnazija Zagreb. Ja sam Tomislav Kavajev, ja predajem informatiku ovdje na PKG European School u Zagrebu. Koja je razlika između dobrog nastavnika i odličnog nastavnika? Dobar nastavnik će se držati kurikuluma i napraviti sve ono što tamo piše, a odličan nastavnik će još napraviti to i još malo dodati projekata i kojih tamo nažalost nema i pokušati projektno to znanje, odnosno taj sadržaj kurikuluma prenijeti učenicima. Koja su vam neka najdraža sjećanja iz srednje škole? Iz srednje škole, ja sam išao u MIOC i najdraža su mi sjećanja, pa evo, i ovi izleti koje smo radili u MIOC-u, zapravo izleti koji su bili opet povezani sa nekakvim natjecanjima iz matematike i iz fizike, recimo, koji smo bili, to su mi ljepša sjećanja evo, iz MIOC-a, iz srednje škole. Što vam je bio najveći izazov tijekom rada za BMW, Oracle i Siemens i kako ste ga prešli? Najveći izazov definitivno u radu za velike korporacije vam je takozvana, barem u mom slučaju je bilo to, ajmo reći jedan kulturološke razlike u projektima. Naime, kad imate projekt koji je multinacionalni i radite sa različitim kulturama, ne govorim sad kultura Hrvatska, Njemačka ili Francuska, ne govorim kulture recimo Azija i Europa, tu je recimo dosta ima razlike kulturološki u pristupu biznisu i samim projektima i poslu i tako da. I to je meni osobno bio u jednom trenutku najveći izazov, ali kojeg smo uspjeli riješiti pozitivno, naravno. Zašto računalne znanosti na FER-u? Pa računala smo je bila hobi u srednjoj školi u MIOC-u i to sam si od hobija napravio zvanje, odnosno zanimanje. Da možete otići svojim učenicima, bilo gdje na svijetu, budžet neograničen, gdje biste otišli? Ovo sad baš, ovo mi je teško sad pitanje, moram priznat. Ali ja bi u svakom slučaju bi recimo posjetili Heinz Nixdorf muzeum, računalni Heinz Nixdorf muzeum u Paderbornu. Ako bih jednu đačku ili studentski izlet napravili, onda bi definitivno, to je računalni muzej, kako se zove, računala koji stalno se postava, se stalno, kako bih rekao, nadopunjuje, obnavlja sa novim računalima, sa novim, ajmo reći, računalnim dostignućima i sve, tako da praktički od onih nekakvih zaista starih računala, od onih IBM-ovih iz 50. godina do dana današnjeg. Koji biste savjet dali novom učeniku koji sutra kreće u Europsku gimnaziju u Zagrebu? Dao bi mu savjet da bude svoj, da slijedi svoje planove, svoje ideje, svoje snove, a ne nečije tuđe. Koja vam je najdraža knjiga, film ili priča i zašto? Pa reći ću vam, evo, Blade Runner od Ridleya Scotta film, Philipa K. Dicka je priča. Zašto? U filmu postoji jedna reklama, zove se Više nego ljudski, za replikante, za umjetne ljude koji su napravljeni. A vidite, mi smo već danas tu došli. To više nije znanstvena fantastika. Veliki jezični modeli već bolje su na ovom Turingovom testu, znači na testu za da li si čovjek i da li si stroj, bolje prolaze nego ljudi. Ljudi prolaze sa 75% kao kontrolna grupa, a ove umjetne inteligencije, znači ovi veliki modeli, jezični sa 90%. To je od prošle godine, molim lijepo, test i statistika. Od ove još ne znam. Koja vam je anegdota posebno draga? Anegdota iz mog, ajmo reći, poslovnog života u ovih 35 godina u industriji, pa ima ih više, ali evo, mogu jednu recimo izdvojiti. Tu smo uspjeli sa kolegama, evo, jedan projekt koji se vrtio 6 mjeseci i nije baš bio dobar i tako dalje. Uspjeli smo u roku jednog dana napraviti. I onda nas je taj, kako bih rekao, te od partnerske firme nas je njihov gazda pozvao na večeru. Kad sam to pričao svojim kolegama, mi su uvijek kaže, ali on nikad nikog nije pozvao na večeru. To je anegdota. Znači, bio jako zadovoljan sa ishodom kako smo to uspjeli napraviti taj dan. Što je posebno u Europskoj gimnaziji u Zagrebu? Posebni su kolege, ljudi, posebni su đaci i posebni, kako bih rekao, čitav spirit, kako bih rekao, duh jedan koji se osjeća tu. To je.
to, kako bih rekao, ne samo prekrasno okruženje, da se razumijemo, mi vodimo intervju ovdje u našem vrtu, vidite iza mene, i to okruženje ono, kako bih rekao, za svjetsko, ne samo okolina i to, nego i baš i ljudi i kako se zove, i jedni, znači i đaci i kako se zove, i nastavnici.